vladinim organizacijama koje su od prvog dana aktivne kad je u pitanju zbrinjavanje ukrajinskih raseljenih osoba u Hrvatskoj, da se zapravo i države članice Europske unije, tako i Hrvatska, i Europska unija u cjelini moraju pripremati na jedan scenarij koji vjerojatno znači da će se ti ljudi zadržati duže nego što su njihove naravno želje, a i što su bila neka prva predviđanja na razini međunarodnih organizacija koje se bave ovom problematikom. Mi se suočavamo u Europi sa jednom humanitarnim pitanjem par excellence, dakle tisuće ljudi svakodnevno, deseci tisuća napuštaju Ukrajinu, vidimo da se zaokružuju vojno od strane ruske vojske gradovi, tako da možemo očekivati povećani broj dolazaka u sve zemlje članice Europske unije, tako i u Hrvatskoj. Naša je namjera danas, evo i kroz prezentaciju ove web stranice, pokazati da je naš pristup od prvog dana bio sveobuhvatan, da smo nastojali na neki način predvidjeti sve ono sa čime ćemo se morati nositi u raznim aspektima organizacije života za ukrajinske izbjeglice. Danas smo već negdje prešli brojku od 8300. Dakle, vidite kako se ti brojevi povećavaju. Međutim, ono što u svakom slučaju želimo postići i na čemu inzistiramo od prvog dana, to je transparentnost onoga što radimo i što ćemo raditi u perspektivi. Dakle, s jedne strane, tu su sve službe, sva ministarstva, institucije, vlade koje koordinirano pristupaju ovom pitanju, a s druge strane moramo naravno voditi računa i o nekom strateškom predviđanju, iako ono u ovakvoj krizi nije moguće biti, pogotovo danas, naročito precizno. Mobilizirani, a kako je potpredsjednik vlade, gospodin Božinović, rekao, ti za, i za te objekte je, i za sve ostale do ove naše planirane većine je objavljen javni natječaj koji će evo, i kroz određeno vrijeme biti i riješen. Da što više ljudi kao što i sada, trenutak situacija da bude u tim pojedinačnim smještajima. Ali i da ponudi izravno odgovore na sva ona pitanja koju zanimaju i hrvatsku javnost. Od početka kako pratimo. Vizualizacija podataka odnosi se, kao što sam rekla, i na strukturu raseljenih osoba. Prikazanim osobama Ukrajine koji su se uputili, našli u Republici Hrvatskoj, traže privremenu zaštitu u Republici Hrvatskoj, a moraju to regulirati. Evo, dozvolite.